ti i tvoja porodica, to je najveći vrh u A životu. odustati kad procjeniš da je vrijeme odustajanja. Tako, Naravno. tako. Planina. Ne odustati iz nekog razloga da kažeš sad odustati zbog procjene lošeg vremena ili neko da nisi za vreme. Planina i taj vrh su uvijek tu. Uvijek su. Znači, Nigdje neće otići. Nigdje neće otići. Samo će se ti vratiti kad ti planina dozvoli. Da. I mislim, ja ne volim riječ osvojio sam. Nije nikako, osvojio to je sam to. planinu. Ne, To je. planina može nas osvojiti. Ne, apsolutno. Ja bi to zabranio riječ osvojio. Ja kad čujem osvojio sam... Kaže šta se osvojio? Šta osvojio? I ja baš sam to, kad sam pisao tekst, Izuzetna. osvojio ja glavno ne ide nikako. Izuzetna. Ona je meni dopustila, da mi nije dopustila, ne bi se ja popravljala. Izuzetna ružna riječ za planinu. Danas smo na skroz drugom dijelu Bosne i Hercegovine, jugoistočna Hercegovina. Sada se nalazimo ispod planine Orijen, koja se vrh nalazi u Crnoj Gori. Veliki zubački kabao koji je visok 1894 metra. Opje na latinici, ali ćirilicom je Orijen. Misliš? Misliš? Trenutno se nalazimo na lokaciji Dobrih Dor, koja je na 1380 metara nadmorske visine. To je dakle jedan, evo, kako vidite, prostrani pašnjak. I ovo je ujedno jedna od raskrsnica, jedna od bitnih raskrsnica na planini Orijen.
Ovdje počinje jedna od mogućih staza za isto vrlo atraktivne vrhove Vučji zub i Velika Jastrebica, koji se također izdižu iznad 1800 metara nadmorske visine. Ali ono što nas danas zanima jeste staza koja vodi na ovu vam stranu i koja će nas dovesti do našeg cilja vrha Velikih Karlova. Jedan interesantan podatak za planinu Orijen i ovo područje. Ovo je područje gdje ima najviše padavina u cijeloj Evropi. Zato vidite ovu stazu, škarpu izuzetno opasno. Znači svaki korak mora biti pažljiv, mora biti odmjeren. Preko nas greben Jastrebac. U sredini vrh Jastrebac visok, nešto oko 1860 metara. Nije nešto dug i tu se završava, ali prelazi drugi greben koji vodi na Vučji zub. Izuzetno opasan za penjanje. Znači svi oni moraju dobro paziti da li imaju opremu, da li su sposobni da popnu ovaj Vučji zub. Idemo dalje. Pa zub.